Ideja za knjigu Igrograd nastala je u vrijeme pandemije koronavirusa, kada su na snazi bile mjere karantina i ograničenja slobode kretanja. U tom momentu po prvi put članovi i članice pozorišta mladih bili su prisiljeni da prestanu sa druženjem, ali ih je ipak to motivisalo za Igrograd. Istakla je to i jedna od autorica, Amila Beširović, master dramska i audiovizuelna umjetnica na polju primijenjenog pozorišta. Za 18 godina prvi put smo bili odvojeni jedni od drugih, odvojeni od naših članova u pozorištu mladih Tuzle, udruženju mladih Tuzle, a opet znali smo da ono što nas povezuje jesu igre koje smo radili u okviru dramskog studija za djecu, mlade i odrasle. I onda smo mi odlučili da pronađemo motivaciju, inspiraciju i iskoristimo vrijeme kako bismo objedinili sve one igre koje mi primjenjujemo, kako bi kasnije svim tim mladima, ali i drugima koji povezuju djecu i mlade, omogućili da ih nakon vremena COVID-a opet povežu u jedan tim, u jednu grupu, da ljudi lakše primjenjujući te igre steknu opet povjerenje jedni u druge. Knjiga sadrži igre koje može primjenjivati svako, ne nužno samo djeca, a kako kaže Beširović, pogodna je i za duge redove u saobraćaju ili porodična druženja. To je jedan grad koji je sastavljen od 6 ulica, grad u kojem kroz igru se upoznajete sa nekim s kim želite da uđete u taj grad i prođete kroz njega. Ulice su ulica povjerenja, ulica timskog rada, ulica čula, ulica mašte, ulica slobode pokreta tijela, i kroz te ulice, kada uđete u ulicu, imate niz vježbi koje su detaljno objašnjene i koje može primjenjivati svako ko poželi sa nekim da radi na tim poljima. To mogu raditi porodica sa djecom, možete raditi u obdaništima te igre, u osnovnim srednjim školama kao neke uvodne vježbe, kada putujete, kada ste na plaži ili na odmoru, kada je neki zastoj u saobraćaju, sigurno možete uvijek primjenjivati neku od igara koju će vam pomoći da se zbližite sa osobama s kojima ste trenutno. O knjizi je govorila Selma Hodžić, direktorica Zavoda za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla. I takako je značajno što smo evo dobili i obogatili se sa jednom ovakvom literaturom koju bih evo mogla preporučiti da se koristi kako i u predškolskim, kako osnovnim, tako srednjim školima, ali isto tako bih je mogla preporučiti svima onima koji se bave pružanjem podrške nastavnicima u odgojno-obrazovnom sistemu, ali i šire. Ne bih se ja zadržala samo odgojno-obrazovnom sistemu, jer je knjiga nešto što nam nudi nam temeljne vrijednosti koje na nekakav način, evo, možemo reći da nažalost i blago zaboravljamo, ali evo sva sreća pa imamo neke nove snage koje nas usmjeravaju da i vraćaju vjeru u nešto što knjiga uopće govori. Igrograd je nastao u okviru projekta Povezivanje tačaka unapređenje dječjih prava Bosne i Hercegovine, koji je trajao 2 godine, gdje su učesnici istraživali i došli do saznanja da je igra neophodna u našim životima. Shodno tome, napisali su i realizovali knjigu Igrograd, koja čitaocima nudi razne igre. Recenziju za knjigu su napisale Dragana Bulić, diplomirani sociolog-psiholog, i profesorica doktorica Edina Šarić na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu u Tuzli.